Naši gosti iz Kaštela, tajnik organizacije Trokut mladih Kaštela Ivan Vincenzo Pensa i tajnik udruge i član upravnog odbora Ivan Čulić. Lijep pozdrav, dobro nam došli. Dobar. Evo, kao što smo već najavili na početku, povoda za razgovor je više. Evo, posebno ova najava vruće zime kad je riječ o novim aktivnostima. No evo, idemo od početka. Tko ste zapravo vi, članovi organizacije mladih Trokut Kaštela? Kako je to zapravo krenulo, okupljanje mladih Kaštelana? Evo, možete. Pa evo, Trokut mladih Kaštela sa svojim radom formalno je započeo krajem 2009. dakle, 12. mjesec. Dakle, sad će biti skoro 2 godine. Pa okupili smo se nas par sa više strana iz razloga što smo shvatili da život mladih u Kaštelima nije dovoljno dobar, nije na razini kako želimo da bude, nema dovoljno aktivnosti, a i sami mladi nisu dovoljno aktivni. I na taj način smo željeli potaknuti mlade da se bave civilnim društvom i da se uključe u civilno društvo. Dobro, u odnosu evo na zamisao što ste već kazali o načinu i ciljevima okupljanja, kad se danas osvrnete, evo Vincenzo, jeste li zadovoljni, možete li kazati, jeste zadovoljni do sada učinjeni? Pa, s obzirom koliko smo imali sredstava, zadovoljni smo i sa brojem volontera kojeg smo okupili u drugu, brojem mladih praktički iz Kaštela koja su geografski problem jer su u dužini više od 20 km i općenito od Raduna do Kaštela Sućurca ne postoji jedinstvenog mjesta gdje bi se svi mladi skupljali. Tako da mi praktički sakupljamo skoro sve mlade aktivne u svim udrugama kaštelanskim koje nisu bile općenito za mlade, ali sad smo mi, pošto smo osnovali udrugu prije 2 godine, ovo sada, praktički stvorili uvjete da mladi koji žele biti aktivni u civilnom društvu, žele volontirati, da ulažu svoje te slobodne sate, dane u rad za mlade, za bolji sadržaj mladima u Kašteljima. Dobro, vi ako ste kazali da vas to ne pitam, bolje bi bilo da niste ništa kazali, jer sad vas moram pitati, zašto Trokut? Znači, zašto baš taj geometrijski lik? Svi ostali su bili zauzeti. Znači, tako ipak banalan je razlog. A nema više razloga. A evo, jedan od njih je, dakle, samo Kaštela su na Trokutu, Split, Kaštela, Trogir. Recimo, pa također objašnjenje da mladi sa svih strana zajedno prema višem cilju, nekom prema vrhu. Tako. Evo, spomenuli ste članstvo. Na koliko članova onih aktivnih se može računati u provođenju akcija? Pa, općenito imamo više sekcija i odjela u udruzi, tako da neće se svi angažirati po svakom projektu. Općenito imamo i taj kaštelanski rok večer i eko sekcija i stvarno ljudi dolaze. Pa su članovi specijalizirani. Specijalizirani. Imamo čak i odjel posebne logistike koji rade sve. Gdje smo mi naravno svi uvijek istih 25-30 ljudi na svakom projektu, ali onda dolazi do novih ljudi, novih poznanstava i novih ideja i tako se sami stvaraju novi projekti s obzirom da ulaze novi ljudi po projektima koje već praktički rade sa starom ekipom, sada već starom ekipom. Dobro. Organizacija Trokut mladih Kaštela, evo spomenimo, i članica je Mreže mladih Hrvatske. Što to članstvo konkretno znači za vašu organizaciju? Pa to konkretno... Ima li tu kakvih olakšica, povlastica, nešto tome slično? Pa znači jednu obvezu, ali znači na način da možemo s njima zajednički provoditi projekte određene. Dakle, imamo njihovu potporu. Dakle, Mreža mladih Hrvatske kao krovna organizacija koja okuplja 69 mladih, udruga mladih iz Hrvatske, i sada smo mi dio toga i to svakako znači kao podstreh u našem radu prema dalje. Dobro, evo, kad bi se danas recimo podvlačila crta na prijeđeni put, što biste ovi Vincenzo izdvojili i čime biste se posebno pohvalili kao organizacija? Pa, osim tim velikim brojem volontera u udruzi, definitivno sa kaštelanskim rok večerima. Znači, to je bio događaj u trajanju od 2 dana gdje smo uz pomoć našeg generalnog sponzora tvrtke Forming iz Kaštel Novoga uspjeli organizirati demo bendove, znači 7 demo bendova kroz 2 dana, što je iziskivalo mnogo rada i mnogo sredstava koje nisu bili tu, ali većinom je taj volonterski duh prevladao, i s tim da još imamo i eko sekciju
koja je praktički kroz dvije godine preko 150 tona otpada sa Kozjaka skupila i dalje se nastavlja i projekt kreće i dalje. Sad imamo neke nove ideje i projekt će doživiti sada sljedeću svoju fazu. O tome ćemo kroz naredne akcije isto obavještavati medije, tako da. A što se tiče ostalih, tu je stvarno i humanitarnih akcija i to je sad za ne nabrajat, stvarno je veliki pomak i tribina, što smo radili, kolega Culić je bio voditelj te tribine i istraživanje među mladima u Kaštelima, gdje smo praktički uspjeli skupiti i gradonačelnika i župana i sve konkretne čimbenike gradske vlasti i županijske vlasti na jednom mjestu i mladi su im postavljali pitanja i to je trajalo preko 3 sata i svi su bili zadovoljni i očekuju još jednu takvu tribinu. Da, odlično. Malo sam bacila pogled na internet. Hvale su vrijedni vaši posjeti starijima i nemoćnima. Evo samo dvije crtice o tome. Kako to otprilike izgleda, kako se to organiziraju ti posjeti? Pa evo, to je bilo prošle godine na dan starih i nemoćnih. Skupili smo se i odlučili, ajmo malo napraviti nešto za naše starije, jer ti stari su, ajmo reći, odbačeni, nekako zanemarani. Niko danas nema vremena za sjesti malo sa starijim popi kavu, popričat. I skupilo se tu nas 20-ak, napravili smo kolača, kupili smo voća i otišli smo u starački dom u Sućurac. I moram stvarno reći da je bilo predivno tamo s njima pričati i slušati te njihove bogatstvo, životno, iskustvo i sve, tako da mislim da ja osobno i mnogi drugi bi trebali to češće raditi. Inače, evo, prigoda je da vas upitamo kakva je suradnja s kaštelanskim gradskim i općinskim vlastima. Poznato je da još uvijek nemate adekvatan prostor za rad. Gdje je problem? Ima li barem obećanja nekih na vidiku? Pa, obećanja uvijek ima. Ima uvijek i sa svih političkih stranka i opcija. Ali prostora ima u Kaštelima. Trenutačno taj pastoralni centar na kojeg svi pretendiraju, on je u užasnom stanju, ali je imao recimo jedan zatvoreni prostor gdje bi mogli odvijati naše aktivnosti preko zime. Ali eto, još uvijek očekujemo nekakvu bolju podršku, makar je gradska vlast i svi su upoznati sa našim radom, jer mi surađujemo s njima opet tu ne financijski koliko na nekakvim ustupcima. Kad imamo tribinu, dopuste nam u gradskim prostorima održati tribinu i tako, ali za sad još ne postoji neka velika volja da se nešto napravi za mlade. Nadam se u budućnosti da hoće, ali eto, mi tu stojimo, imamo spremni praktički sadržaj, samo nam treba prostor. Evo, nažalost, zbog tehničke poteškoće nećemo moći pogledati anketu koju smo pripremili. Što kažu mladi Kaštelani? Pa evo, kazat ćete nam vi ovako direktno, dakle, o anketi koju ste radili, o položaju mladih Kaštelana, misli se na obrazovanje, zapošljavanje, zabavni, kulturni, sportski život. Evo, ukratko, kako je to opći stav mladih Kaštelana? Na što se žale, recimo? Ta anketa, to je prethodilo ovoj tribini o položaju mladih o kojoj smo govorili. Napravili smo prvo anketu na 327 ispitanika, a ujedno smo snimili i videoklip koji puno više od grubih statističkih podataka govori o kako mladi razmišljaju i kako dišu. Zaključak je da mladi nisu zadovoljni životom u Kaštelima, da mladi tu ne očekuju zaposlenje, već očekuju da će morati ići u Split, Trogir, Zagreb. Tako da sad imamo taj određeni broj, određene postotke i sad ponovo ćemo u dogledno vrijeme provesti istraživanje pa ćemo vidjeti jel se šta popravilo na tom području, jel stvari idu nabolje ili stoje. Jesu li mladi Kaštelani realni, eto, po vašem mišljenju, je li zaista to tako kako oni opisuju? Pa možda situacija nije toliko loša koliko je ispala, ali mislim da nije ni dobro, da svakako nije ni dobro. Evo još ćemo, kratko je, zaista je hvale vrijedan taj vaš angažman. Dakle, ovih dana moglo se čuti i pročitati o vašem angažmanu protiv spalionice otpada u tvornici Cemex. Evo, Vicenco, kratko, kako i na koji način je vaša organizacija reagirala? Ma, za sad smo praktički Facebook grupa postoji na internetu koja okuplja i sve nezadovoljnike sa sadašnjom politikom Cemexa. Naime, planira se to spalionica u pećima Cemexa gdje bi se spalivao taj opasni otpad. Praktički tu udruga Trokut je krenila
sa svesudnom, sa ukupnom podrškom, sa svim članstvom i sa svim prostorima, ne prostorima, pardon, sa prostorom u koje se te sastanci odvijaju, te grupe, pa je na kraju sad prerasli su ti prostori, praktički ne mogu se više sastajati ljudi u tim našim prostorima, koliko je već počelo praktički ta i akcija protiv Cemeksa, ne samo, ne ide se praktički protiv Cemeksa, nego protiv spalionice. Za sada, evo, u srijedu, to je sutra, imamo sastanak u gradskoj vijećnici, gdje bi se donijela deklaracija svih kaštelanskih udruga protiv, znači, sadašnjeg ovakvog života, znači zagađenja i kako se sve ove godine, neovisno koja god vlast bila, odnosila se prema okolišu i prema zdravlju ljudi u Kaštelima, i nadamo se da će sa tom deklaracijom svaka udruga potpisati i obećati praktički nekakvu zajedničku ideju s kojom bi se kasnije ljudi odnosili za zdrav život u Kaštelima. Evo, u posljednjim smo minutama, još samo kratko, na Kozjaku ste sakupili tone otpada u tjednu Planeta Zemlja. Planirate otvaranje parka mladih, prve vidilice i za vas uspješno organizirane, evo, i prve kaštelanske rok večeri koje ste ispomenuli. Najavljujete vruću zimu, koliko vruću, u kojem smislu, evo, što se može očekivati u jednom razdoblju koje dolazi, Ivane? Evo, vruću zimu, zato jer našim prostorima je vruće ljeto jer nemamo klima uređaja da se ohladimo, tako da se preko ljeta baš i ne skupljamo u prostorima, čisto sastanci i to. A vruća zima, vruća u smislu druženja, dakle organizirat ćemo večeri društvenih igara, večeri turnira u kartama, u videoigricama, večeri takozvane slušaone, gledanje filmova, serija i tako. Spominje se nekakva organizacija, ali još nisu sigurno će li to doći do realizacije Halloween partija. I na taj način, dakle, taj naš kutak je mjesto gdje svi mladi iz Kaštela mogu doći, svaku večer tamo neko ima, mogu doći, mogu popričati s nekim, družice, razviti svoje kreativne ideje i jednostavno biti negdje, a da nisu na ulici, da nisu na otvorenome i da su tu sa svojom ekipom. Dobro, evo, za kraj, za sve ono što nismo spomenuli, na Facebooku imate svoj profil. Gdje svi koji žele mogu dobiti više informacija? Pa da, imamo stranicu www.tmk.hr, imamo Facebook profil, stranicu i grupu Udruga Trokut mladih Kaštela. Tamo vas redovito obavještavamo o našim aktivnostima i svi koji žele mogu se priključiti putem inboxa, putem vola, kao god ko želi. Dobro, u svakom slučaju, hvala vam lijepa na gostovanju, uz želju da evo ova iduća anketa s mladim Kaštelanima bude u malo pozitivnijem tonu. Nadamo se. Svako dobro. Hvala vam. A što se tiče same Čakule, ovako uživo iz studija televizije Jadran, za danas bi to bilo sve u našoj emisiji. Ostali smo dužni još neke propagandne poruke koje će evo upravo uslijediti, za koje